U Ozalskoj gradskoj knjižnici predstavljen je projekt Okreni društvu volonterizmu, koji ima za cilj potaknuti suradnju hrvatske i slovenske mladeži u pograničnom hrvatsko-slovenskom ruralnom području na temu promicanja društvenog aktivizma kroz promicanje volonterizma. Više donosi Maja Matanić. Projekt Okreni društvu volonterizmu ili Začnimo s prostovoljstvom pokrenut je u okviru programa Mladi na djelu za aktivnost pod akcije, transnacionalne inicijative mladih. Mladi sudionici ovim projektom žele potaknuti suradnju hrvatske i slovenske mladeži u pograničnom hrvatsko-slovenskom ruralnom području na temu promicanja društvenog aktivizma kroz poticanje volonterizma. Danas imamo javno predstavljanje projekta gdje ćemo informirati sve mlade i zainteresirane o projektnim aktivnostima. Pozvaćemo ih na uključenje u aktivnosti, znači do kraja 5. mjeseca nam traju glavne projektne aktivnosti, pa ćemo nakon završetka svih projektnih aktivnosti vidjeti rezultate kakvi će biti. Ciljevi samog projekta su poboljšati informiranost mladih o postojećim organizacijama i aktivnostima, potaknuti mlade na uključivanje u rad postojećih volonterskih udruga, razvijati samostalnost, odgovornost, toleranciju te poduzetničke i kreativne vještine mladih, povećati ponudu društvenih, edukativnih i zabavnih sadržaja te poticati europske vrijednosti i europsko građanstvo među mladima. A nakon predstavljanja nam kreću edukativne radionice, to je krajem 3. mjeseca. Dakle, edukativne radionice koje će pokriti teme o volonterizmu, o aktivnostima umjetničkog i kreativnog aktivizma, o društvenoj angažiranosti mladi i tijekom kojih će se predstaviti partnerske organizacije, također lokalne udruge i društva i također ćemo napraviti jedan grupni rad s mladim sudionicima gdje će oni se više upoznati sa samim programom Erasmus+, koji nije sada Mladi na djelu i više će moći sami odraditi upoznavanje sa njegovim programima, značajkama itd. Ovaj projekt financira Agencija za mobilnost i programe Europske unije u iznosu 8.725 eura, a uključuje 2 partnera organizacije, Lag Valisko Lapis i Mladinskog centra BIT iz Črnomlja. A nakon tih radionica nam slijedi jedna vrlo zanimljiva aktivnost, a to je oslikavanje zidnih murala u Ozlju i Črnomlju. Dakle, u Ozlju će se oslikati 4 zidna murala, a u Črnomlju 2 zidna murala. Dakle, riječ je o javnim površinama starih zidova koji se nalaze uz prometnice, tako da će biti na vidljivim mjestima. Oslikavanja u Ozlju će voditi Leonard Klesić, dakle mladi dizajner iz Duge Rese, a oslikavanje u Črnomlju će voditi mlada umjetnica Ajda Skrbinšek. I na kraju svega, krajem 5. mjeseca nam slijedi završna javna manifestacija na kupalištu Ozlju. U Hrvatskoj projekt provodi 8 mladih sudionika, dok iz Slovenije njih 5.